Pozdrav! Danas slikamo gvašem. Zaštitite površinu na kojoj ćete raditi podlogom. Pripremite vodene boje, bijelu temperu, paletu, kistove i čašicu, rupčiće te hrapavi papir na kojem ćete slikati. Zaustavite video i pripremite se za rad. Gvaš je slikarska tehnika. Na paletu istisnemo bijelu temperu. Umočimo kist u vodenu boju te je pomiješamo s temperom na paleti. Dodavanjem više bijele boje, vodena boja postaje svjetlija. Boju možemo posvjetljivati i dodavanjem više vode, ali i potamnjivati dodajući joj crnu vodenu boju. Boje razlikujemo po vrstama. To su čiste boje, odnosno dugine boje. Crvena, žuta, plava, zelena, te njihova miješanja plavo-zelena, zeleno-plava i tako dalje. Ponovimo. Boje imaju svoja svojstva, odnosno vrstu, ton i čistoću boje. Na primjer, kako smo rekli na prethodnom satu, ako plavoj boji dodamo zelenu, dobit ćemo plavo-zelenu, a ako plavoj boji dodamo ljubičastu, dobit ćemo plavo-ljubičastu boju. Tako smo dobili dvije nijance plave boje. Ton je svjetlina neke boje. Plavoj boji s jedne strane dodajemo bijelu, a s druge strane crnu boju. Tako dobivamo tonsku skalu od tamnoplave do svjetloplave boje. Boji možemo oduzimati čistoću, dodajući joj sivu. Čistoj plavoj postupno dodajemo sivu, čime je degradiramo u sve bljeđu plavu, dok boja na kraju ne iščezne i ne postane siva. Nijanse su male promjene unutar svih triju obilježja koje boja ima, vrsti, čistoći i tonu. Ponovimo. Tonskim prijelazima boje smatramo posvjetljivanje, odnosno potamnjivanje čiste boje. Jako svjetle nijanse boje su suprotne u odnosu na njene tamne varijante. Tonove boja možemo povezati s rednim brojevima ili s izmjenom dana i noći. Boju također možemo degradirati, dodajući joj sivu boju. Promotri. Uoči promjene boje na djelu Pabla Picassa Stari gitarist. Prema vrsti, tonu i čistoći. Plava ponegdje prelazi u zelenu. Imamo svjetlije i tamnije tonove plave boje, te promjene u čistoći boje. Svi sveti i dušni dan. Svi sveti je blagdan prisjećanja na najdraže te palimo svijeće u spomen na njih. Osjećamo ponos i ljubav, ali i tugu i sjetu. Danas slikamo gvašem. Zadatak je tonovima boja, najviše dvije, oslikati svjetlo svijeće. Promotri boje koje vidimo dok svijeća gori, treperevo svjetlo koje postupno nestaje i gubi se. Gvašem naslikaj svijeću. Tonovima boje oslikaj svjetlo svijeće i svijeću. Zaustavite video, svoj rad fotografirajte, fotografiju pošaljite svom učitelju ili učiteljici. Izaberite boju za svijeću i pokušajte podijeliti papir u plohe koji opisuju plamen svijeće. Koji je bio današnji zadatak? Današnji zadatak bio je tonovima boja, najviše dvije, oslikati svjetlo svijeće. Kojom smo tehnikom slikali? Slikali smo tehnikom gvaš. Opiši rad gvašem. Kako nazivamo zelenu boju u koju smo dodali malo crne? Nazivamo je tamno zelena. Što se događa s bojom u koju smo umiješali sivu? Ona gubi čistoću, postaje zagasita. Pokaži rad koji ima najviše tonova. Koja svijeća posebno treperi?
Promotri i uoči. Cijela slika je načinjena od nijanse koje boje. Uoči svijetle i tamne tonove boje, te uoči čiste tonove boje i degradirane. Hvala na pozornosti i pozdrav!